Gospodine ministre, interventni vod policijske uprave Zagrebačke postrojenje u vašu čast. Molim vas da izvršite pregled. Prijavak podnosi zapovjednik jedinice, policijski savjetnik Mario Bencek. Gospodo policajci, pozdrav domovini! Pozdrav! Interventna policija Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske djeluje već 17 godina. Za to vrijeme postala je nezaobilazna snaga koja je nositelj i sudionik svih većih i važnijih sigurnosnih događanja. Od svakodnevnih jednostavnijih postupanja pa do složenijih velikih intervencija i osiguranja na državnoj razini. Na razini ravnateljstva policije, interventna policija angažira se i u slučajevima opće opasnosti prouzročene elementarnim nepogodama, katastrofama, kao i svim drugim poslovima i zadaćama gdje je potrebna nazočnost većeg broja timski obučenih službenika pod jedinstvenim rukovođenjem. Neki rodovi policije u tome imaju zahtjevniju zadaću koja iziskuje vrhunsku spremnost reagiranja u izvanrednim, nesvakodnevnim sigurnosnim okolnostima. U tu elitnu grupu, obučenu za kompleksnije i rizičnije zadaće, spada dakako interventna policija. Veseli me i čast mi je iz prve ruke posvjedočiti o vašoj pripravnosti i policijskoj snazi. Zahvaljujem se ministru i glavnom ravnatelju policije na riječima podrške, te s posebnim ponosom i osobitom čašću dajem zapovjed za početak vježbe. Svim sudionicima vježbe zapovjedam, neka vježba započne.
Pozdrav domovini!